Zahvaljujem. Gospodin Franjo Butorac, izvolite. E, pardon, isprava krivog navoda, gospodine Beaković. Ne, ovako, isprava krivog navoda ako nešto neko krivo naveo. Replika nije predviđena poslovnikom, žao mi. E, ićemo na drugi krug rasprave po potrebi. Izvolite. Pa evo, ja bi mogao kolegu Babića dovesti u neugodnu situaciju, ali suzdržat ću se, pa ću se samo vezati na njegov komentar na objedu. Šta je to objeda? To je vjerovatno laž, govoriti nekome iza leđa. Da li sam ja izrekao laž? Kazao sam svoje mišljenje da su članovi Eko stožera trebali biti ovdje prisutni s nama i da nije bilo korektno da im nismo dozvolili. Mislim, gospodine ako je Beakoviću, to objeda, to je vrijednost, ako je to nije isprava krivog navoda. Ne, to nije objeda. Ako vi mislite da je to objeda, onda mi dajte crveni karton. Jer sam onda uvrijedio svih vas. Ne. Učimo se, učimo se. Izvolite, ali mora biti ispravak činjenice, ne vrijednosnog suda, dakle bez pridjeva. E, zahvaljujem. Ovako. Kolega Babić, mene interesira koji je od ovdje prisutnih spomenuo gospodina Karamarka. I kakve veze Karamarko ima danas na ovoj našoj županijskoj sjednici sa tijekom i sadržajem ovoga rada? Mislim da je to potpuno, ja bih rekao, nekorektna, zlonamjerna i maligna imputacija jednog primjera koji nema veze sa tekućom sjednicom općinskog vijeća. Drugo, rekli ste, trčali ste se slikati na Marinšćinu. Ko se trčao od ovdje prisutnih slikati na Marinšćinom? Recite vam, molim vas, imenom i prezimenom. U protivnom, govorite laži. Gospodine Plazoniću, ajmo to riješiti kroz drugi krug. Nećemo riješiti. I treće. Nema ni i treće. Ovdje nema krivog navoda. Ima krivog navoda. Trčali se slika, ko imeno i prezimeno. Marka, neko citira Marksa, neko citira Tuđmana. Mislim, to nije krivi navod. Vi citirate koga hoćete, a ja govorim da ovdje nije bilo riječi o Karamarku. Niko nije se od nas trčao slikati, a vi reste ko se slikao. I treće. Pitam vas sad ovdje javno, isto ispravak netočnog navoda. Kad ste zadnji put bili u San Francisco? Kad mi dajete San Francisco kao primjer grada gdje se gospodari otpadom. Evo, ja sam bio lani, idem i ove godine. Ovo nisu na Market Streetu. Ovo nisu ispravci, gospodine jesu, Plazoniću. To su ispravci. Na Market Streetu imate toliko smeća da je teško proći kraj njega koliko smrdi. Gospodine Plazoniću, mislim, od vas to nisam očekivao, zbilja. Ne. Dobit ćete riječ, mislim, čemu... Ja mislim da svaka osoba u raspravi može navesti ono što smatra za shodnim da prenese određenu poruku. A druga je stvar, da li... Rekao sam, mi imamo ispravak. Ispravak je nešto sasvim drugo, znate i sami. Mislim, to nije problem razlučiti. Nemojmo zbog toga to pravo upotrijebiti u druge svrhe. Sad ću se ja javiti na trenutak za raspravu. Ako mi dopustite, mogu i na govornicu, ali mogu i s mjesta. Zašto mi to imamo na tapetu, a ne... Isto tako, puno veće ekološke probleme koji su vezani za ekologiju u Primorsko-goranskoj županiji. Zato što su nam se prošle godine dogodile bale koje smrde. Bale koje smrde u Viškovu. Bale koje smrde u Viškovu, gdje je ljudima život bio nemoguć. I kad mi govorimo tko je to raspravljaju i odlučio. Odlučila je jedna skupština u prethodnom mandatu, donijela određene zaključke koje je gospodin Krpan pročitao. I niko drugi. Drugi to su morali dakako provesti. I meni dan danas, kao osoba, dakle, mi ovdje koji jesmo, mi smo navodno, odnosno ne navodno, nego mi smo ovdje političari, mi donosimo političke odluke. Neko je rekao, loše kad se politika time bavi. Ja kažem da je dobro da se time politika bavi, jer u pravilu se politika bavi ono što sam rekao i zadnji puta kad sam raspravljao o Marišini, politika se time bavi kada struka zakaže. Struka je predložila baliranje, struka je zaboravila predložiti
da to ne može, da te bale ne mogu biti na suncu, nego moraju biti u hladu, jer se generiraju plinovi koji pucaju. To je rekla hrvatska struka. To je hrvatska struka rekla. Mnogi se ovdje pozivaju na europsku direktivu o 2008. Ja sam otišao na internet stranice od Europske unije i našao sam direktivu. Ali ona je još na hrvatskom jeziku, na tim stranicama službenu verziju, dakle mi još nemamo, jer ste niste mogli pročitati. I mnoge stvari koje se ovdje serviraju da su od europske direktive, u biti to je jedna slobodna interpretacija europske direktive. Europska direktiva isto između ostaloga, kad govorimo o stručnom dijelu, iako naša rasprava bi trebala biti politička, također predviđa MBO. I te kako ga predviđa? Dapače, čak se do 2014. razmatra da se neki postoci eventualno moraju i revidirati. Ali rekao, neću stručno, ja bih politički. Ovdje mi moramo de facto na temelju te ocjene razmatranja odlučiti dvije stvari. Da li Marišćinu da ili ne? Ali ja se pitam, ako ja preuzimam odgovornost za ne, što onda? Zero waste. Ja ga u svojoj kući mogu provesti. Ja ne znam da li ga Riječani na Kozalskim neboderima mogu provesti sutra. Sutra. Mi moramo za to preuzeti odgovornost. Ja jesam za zero waste sutra. To je pitanje. Zato nisam zato da se odustane od Marišćine. A kad ne mogu odustati, onda ju moram poboljšati. I niko nema ništa protiv. Ali ja ću i dalje pitati ko političar struku jednu stvar. Ono što, zbog čega čitava ova tarapana nastala, spravo, opravdana rezignacija ljudi, skupljanja potpisa i svega drugoga što je bilo. A to je pitanje, hoće li Viškovljanima to prokleto smeće i dalje smrditi ili ne. Ja želim da se opras prikuplja, obrađuje i da prestane smrdi. I to mora biti odluka političara koja daje nalog struci da odradi svoj posao. Evo, zahvaljujem. Idemo na drugi krug rasprave. Prvi se javio gospodin Maračić. Ispričava se. Izvoli, Franjo. Zanio sam se. Franjo je bio kraj prvog kruga, last but not least. Lijepo je da se predsjednici ovako zanesu, ali zahvaljujući samo mojoj dobrohotnosti, neću vam udijeliti crveni karton jer ste mi oduzeli riječ. Po poslovniku na to nemate pravo. Slažem se, dobro. Dozvolite nekoliko riječi o ovom problemu. Ja se odmah ispričavam, ja neću govoriti kao čovjek koji zna tehniku, koji zna tehnološke aspekte ovoga i tako dalje, jer ja sam tu definitivni bedak koji ništa od toga ne razumije. Onda da isključim pa da govorim bez toga, to je najpametnije, ne? Da. Gledajte, kad se ovaj materijal čita, onda tu očito je da ima puno stvari koje čovjeka koji želi zdravo logički razmišljati smetaju. Smetaju ga iz jednostavnog razloga jer jedni tvrde jedno, drugi tvrde drugo, bez ikakvih posljedica. Ja ovdje imam novi list od 25. lipnja na koji je jedan od recenzenata, dr. Simončić, izjavio na Marišćini se uvodi tehnologija koja nigdje ne postoji. 2-3 dana nakon toga Eko Plus je imao presicu i rekao je da to nije točno, da dr. Simončić govori bez veze i tako dalje. Ovaj tekst u Novom listu je izazvao dosta nervoze među ljudima, jer ja sam sa barem 10 ljudi razgovarao koji su me pitali šta je to. Moglo bi se govoriti da je ovaj tekst zapravo uznemirio javnost. Eko Plus bi bio dužan ili vrlo jasno to demantirati i tužiti doktora Simonča za uznemiravanje javnosti, ili priznati da je zapravo u tome dio istine. Mi ovdje se stalno vrtimo između toga gdje je zapravo istina oko Marišćine. Tu istinu mi koji smo tehnički neupućeni i neobrazovani i ne možemo sami donositi zaključak nego na temelju nečije druge prosudbe, i zato se ovako i vrtimo u krug. Dolazimo u jednu potpuno apsurdnu situaciju.
za javno izgovorenu riječ mora postojati javna odgovornost. Ako neko tvrdi to je tako i tako, onda za to mora snositi odgovornost. A mi to ovdje ne primjenjujemo, a što je predsjednik malo prije govorio, mi smo ovdje kao nekakav politički forum i donosimo političke odluke. Gospodo, to jedno bez drugoga ne ide. Predsjednik nas je htio zaštititi od, kako je rekao, igroka za eko stožera. Ja nešto znam o povijesti parlamentarne demokracije jer mi je to struka i uvjeravam vas da povijest parlamentarne demokracije pamti beskrajno dobre igrokaze. Podsjetit ću vas samo na jedan mali igrokaz kojega neki od nas malo stariji pamte, kad je Hruščov u Ujedinjenim narodima cipelom lupao po stolu. To je isto igrokaz u jednoj, uvjetno rečeno, međunarodnoj parlamentarnoj demokraciji. Prema tome, ništa se ne bi bilo dogodilo smo imali ovdje igrokaz i mislim da utoliko u budući predsjednik neka malo se konzultira i s nama ostalima da vidim da li takve stvari mogu proći ili ne. Ono što je nesporno kad se ovaj materijal čita, meni se barem čini tako, s čime su složili recenzenti i povjerenstvo i Eko Plus i tako dalje, je da kad bi se išlo sa primarnom selekcijom otpada, da je to jedno od najboljih rješenja. Pa probajmo razmišljati o toj varijanti. Glavni problem je čistoća i grad Rijeka. Donesimo danas ovdje političku odluku da ćemo gradu Rijeci od datuma koji se dogovorimo zabraniti odlaganje otpada na Marišćini ukoliko ne pristupi primarnoj selekciji otpada. To je politički odgovorna odluka. Nećemo reći od sutra ujutro je to nemoguće. Ali dajmo, nađemo ljudi iz struke, neka kažu to je moguće za toliko i toliko dana. Ovdje je netko spominjao za 18 mjeseci, ne znam, Novara došla od 0 do 7... Pardon vi, Katalinić, da sad ne tražim ko je to govorio. Prema tome, idemo na taj način razgovarati. Pa ne možemo vječno tamburati i ništa ne odlučiti i ništa ne dogovoriti i stalno dovoditi nečije sudove u pitanje. Ja nisam stručnjak iz tehnike ovoga, ajmo nekome napokon vjerovati. Ili nemojmo vjerovati. Ali dajmo, napravimo neke poteze koji će ljudi ocijeniti da su normalni i da su ok. Ovo što je Fabijanić malo prije govorio. Pa naravno da cijele ove fertutme ne bi bilo da to nije smrdilo ko sam vrag gore na Viškovu. I onda smo slušali gore, kad je bilo u jesen prošle godine, to su neugodni mirisi. Pa to su eufemizmi. To su gluposti. Znate na što danas Marišćina podsjeća? Mene. Oprostite mi na izrazu, na jedno veliko serilište mačaka. Dođe, posere, pa zatrpa s malo zemlje i ode dalje. E, tako se mi s Marišćinom ponašamo. I to je krajnje neodgovorno. Prema tome, tu treba povući nekakve jasne poteze da to prestane smrdi, da ljudima ne smrdi, da bude racionalno, znači financijski zadovoljavajuće i da bude ekološki najbolje rješenje koje možemo napraviti. Neka struka kaže to je to i daj se više složimo oko toga i prestanimo tamburat, jer mi se ovo više ne vodi nikamo. 20 godina pričamo u Marišćini, šta imamo? Ništa. Pa dajmo u 21. godini napravimo prvi korak. Hvala lijepo. Hvala vama. Sad je kao vijećnik gospodin Plazonić, prije bilo kao predstavnik kluba. Tako. Dobro. Evo, hvala lijepo. Ovako ja ne mogu, a da ostanem dužan našem predsjedniku. Kaže, baliranje smeća je odredila hrvatska struka. Dobro da nije još nije van svemirska struka. To nije istina. To jednostavno nije istina. Baliranje je došlo kao nasušna potreba zbog toga što je Viševac već bio toliko prekapacitiran da se niti jedan dio otpada na njega više nije mogao odlagati, osim po sistemu baliranja. I onda je komunalno društvo Čistoća dobilo od Ministarstva zaštite okoliša jednu staru, prepotopnu, raspadnutu balirku na korištenje, koja je ujutro nešto malo balirala i to vrlo nekvalitetno, a popodne se popravljala. To je bilo samo zbog toga što fizički mi nismo više mogli na Viševcu odlagati otpad. I pustimo hrvatsku struku na miru, nego se vratimo sami sebi. I kaže zero waste. Ok, zero waste. Ali nije problem otpada u zero waste, u MBO-u, problem otpada je u glavama. U glavama, u mentalitetu, u spoznajama, o vrijednostnim sudovima odnosa prema nečemu što se zove otpad. A izgubili smo strahovito puno vremena da našem narodu, počevši od djece u predškolskim ustanovama do fakultetski i do svake obitelje, usadimo u glavu kako se čovjek mora
odnositi u kulturnom uljuđenom svijetu Evropske zajednice prema nečemu što se zove otpad. Prema tome, ljudi, ovo je problem, a ne ovo o čemu mi razgovaramo. Hvala lijepo. Hvala lijepa. I sad bi molili gospodina Maračića, koji se sljedeći javio za riječ. Evo, ja bih htio još jedan puta pitati, da to ne ostane neodgovoreno. Što je u onome što je nama Katalinić prezentirao netočno? Jel to onda prestaje biti politička odluka? To je vrlo praktična odluka. Odnosno, naša odluka će biti takva. Jer tamo se tvrdi da je 10 puta jeftiniji i efikasniji princip već sada moguć, odnosno vrlo brzo i slično. Ako je to istina, onda je do svih nas sasvim drugačije promišljanje. Isto tako sam jučer čuo jednu jako zgodnu misao. Ti ekolozi, ja sada odmah ću spriječiti to, ja nisam ekoterorista, ja sam ekolog, da mi odmah neko ne nalijepi etiketu. Dakle, ekolozi, često iza njih stoji neki lobi, jer oni proturaju neku drugu tehnologiju za svojih interesa. Onda ja sad pitam, a ko onda progurava neprekidno i stalno ovu tehnologiju i iz kojih razloga? Ali ja vas lijepo molim, to ne treba biti dugo, to ne treba biti previše stručno, neka mi netko opovrgne ono ili barem veći dio onoga što je Katalinić ovdje prezentirao. Hvala. Hvala, imali ste mišljenje cijelog povjerenstva koje, ovo je samo izdvojeni dio mišljenja. Dakle, kad gledate cijeli materijal imate dosta toga. Gospodin Bajaković sljedeći. Hvala. Evo, bit ću kratak. Ima još par stvari o kojima uopće ne razgovaramo, o odgovornosti. Nikad nitko nije na nivou županije govorio o odgovornosti onih koji su taj projekt uopće stavili u realizaciju. Ja ću vam samo jednu grubu sličicu reći. Kada su obilne kiše, znači na deponiju na Marišćini dobijete bazene. Znači, genijalac koji je to projektirao nije u svom umu mogao uopće predvidjeti da će od tog deponija nastati bazeni i da dnevno sa tog deponija moraju ići 30 do 40 cisterni prljave vode koja se odvozi na deltu na kolektor. Zamislite, u 21. stoljeću čovjek koji se bavi strukom, koji je projektant, genijalac, dobiva plaću i napravi takav previd. Nema odvodnje vode, nije uopće smislio kako će tu vodu zbrinuti, šta će se uopće dešavati. Pa to je ludilo, ljudi moji, to je ludilo. I nitko nikad za to nije odgovarao, niti je ikad nitko tom čovjeku rekao dobit ćeš otkaz, nesposoban si, napravio si dodatne troškove. Nikad nitko nije odgovorio koliki su dodatni troškovi odvoženja tih cisterni. Znači, na stotine, na tisuće cisterni je odvoženo prljave vode na deltu na kolektor. Nikom ništa. Znači, odgovornost ništa, trošimo novac građana, radimo promašaje, sve je to u redu. Sve će se to pokriti, zaboraviti, pa to je apsurd. Pa i o tome treba razgovarati. I o tome je trebao i župan razgovarati i kazniti nekoga. I to je bila i dužnost i direktora Eko Plusa i svih oni koji su involvirani u cijeli taj projekt. Ali naravno, to je veo tajne, o tome se ne smije razgovarati. Ne daj Bože da bi neko snosio odgovornost za sulude troškove. To su milijuni i milijuni dodatnih troškova koje plaćaju svi građani Primorsko-goranske županije. Pa evo, ako netko ima hrabrosti, neka kaže ovdje koliki su to milijuni, ne stotine tisuća kuna, milijuni. Neka netko kaže koliko jedna cisterna košta kad se odvozi prljava voda sa Marišćine na kolektor. Nije nikad nitko rekao. Nitko nije stradao, nitko nije dobio otkaz i šta je najgore, nikada nitko nije tražio oprost od građana Viškova, od građana Studene, od građana Primorsko-goranske županije. Nikad nitko nije smogao snage reći ljudi pogriješili smo, projekt je loš. Neodgovorno smo se ponijeli, pa evo, molimo vas, dajte nam priliku, popravit ćemo, doradit ćemo, smislit ćemo nešto drugo. Nikad nitko. Igramo se skrivača. A to je meni, pošto smo mi ovdje političari u prvom redu, to je meni u cijeloj ovoj priči najjadnije. Ja sam sportaš. Na sportskom terenu se ne može muljati. A mi ovdje nemamo snage tražiti odgovornost i nemamo snage reći da smo pogriješili. A ja sam baš upravo zbog toga žalostan, a neki ljudi koji su
su odgovorno radili svoj posao u općini Viškovo su postali kolateralne žrtve takve politike, pa su platili cijenu ni krivi ni dužni. Hvala lijepa, gospodin Babić, sljedeći. Poštovana skupština, evo htio bih reći samo da nemam iskustva iz San Francisca, ali mi je drago da ste vi, gospodine Plazonić, bili tamo i da ste vidjeli te gomile smeća, pa ću vas uputiti da onda ukucate Zero Waste na Google, pa ćete vidjeti da će jedan od prvih gradova koji će vam izaći van upravo San Francisco, koji se hvali time da je na oko 70% došao sa tom Zero Waste tehnologijom vezano uz gospodarenje otpadom, a što očito govori da samo uvođenje te tehnologije koje se nudi kao alternativa za MBO nije dovoljna. Htio bih samo reći da mislim moramo biti realni kad govorimo o gospodarenju otpadom u Hrvatskoj, o navikama koje imaju naši građani, na ono što su naučeni, o divljim deponijima koji tu niču skoro u centru Rijeke. I mislim da je krajnje promašeno govoriti ovo što je kolega rekao o letovima na Mars i stavljati te priče u kontekst priče o tome kako Hrvati gospodare otpadom. Hvala. Hvala lijepa. S obzirom da nemamo više prijavljenih, onda bi pozvao gospodina Šćulca iz direktora EkoPlusa da nam i on kaže svoj dio priče. Nema prijavljenih više. Hvala lijepo. Dame i gospodo, najprije gospodinu Bejakoviću, vi ste me uvrijedili, sportaš ste, ali ja nikad nisam rekao za stanovnike Viškova, tražim ispriku, da su barbari ili nešto drugo. Žao mi je da ste sportaši da tako govorite. Nikad nisam rekao, molim vas dokažite mi. Molim vas dokažite mi. Evo, to za početak, a u redu, puno je toga zapravo ovdje rečeno, što zapravo ne stoji, pokušat ću objasniti, iz onda iz takih tvrdnji proizlaze i potpuno krivi zaključci. U sklopu materijala je naš, neću reći odgovor, ali očitovanje na nalaze revizije. Unutra puno toga piše, nadam se da ste pročitali, ja ću pokušati vrlo kratko na tu temu isto tako nešto reći. Vi znate da smo pravna država i da se trebamo držati zakona, pa je tako i cijeli ovaj projekt u skladu sa strategijom i planom gospodarenja otpadom, što god ko o tome misli. Na sastanku povjerenstva je, evo, gospodin ovdje prisutan, rekao da se ne treba držati plana gospodarenja otpadom, jer to nije zakon. Otprilike to kao da se ne držimo urbanističkog plana, pa gradi kuće u zelenoj površini, strategija i plan gospodarenja otpadom obvezuje. Uz strategija i plan gospodarenja otpadom je rekao u Hrvatskoj će egzistirati županijski ili regionalni centri gospodarenja otpadom. Nema više priče oko ekonomije prevoza. Vjerojatno je neko pametan zaključio da izgraditi jedan pravi centar je puno jeftinije nego napraviti na području Primorsko-goranske županije 10 ne znam kakvih malih centara. Prema tome držali smo se plana gospodarenja otpadom, rekao je županijski centar gospodarenja otpadom. Sama tehnologija, isto je tako strategijom određena. Jaka primarna selekcija, tu smo govorili oko toga, jaka primarna selekcija uopće nije u konfrontaciji sa našim projektom. Objasnit ću zašto. Dovoz ili preko pretovarnih stanica ili direktno na Marišćinu, mehaničko-biološka obrada, bioplin, proizvodnja električne energije. To je rekla strategija gospodarenja otpadom. I tako se ponašamo. Prošlo je 10 ili 12 godina od svih ovih aktivnosti o kojima govorimo. Konačno smo potpisali ugovor, krenuli su radovi 1.3. Predviđeno je da ćemo završiti ovaj centar sljedeće godine u 6. mjesecu. Konačno će prestati ove diskusije sa pravom oko nulte faze, ali nulta faza je jabuka, mi govorimo o kruškama, istina Bog nalazi se na Marišćini, izgradnja suvremenog centra gospodarenja otpadom je rješenje za problem nulte faze i svega ostalog. Svih ovih problema koje imamo sa gospodarenjem otpadom. 10 godina pripremamo projekt, radimo potrebnu dokumentaciju, mučimo se oko imovinsko-pravnih problema, riješili smo ih. Napravili smo sve potrebne projekte.
Kandidirali smo projekt Evropi 2008. godine prvi put. Evropa je odobrila 8 milijuna eura. 2009. čini mi se, opet smo kandidirali za povećanu participaciju 23 milijuna. Ove godine, 22. Ove godine dodatnih 3,5 milijuna, 25 milijuna i 800. Svako kandidiranje prema Evropi podliježe revizijama i feasibility studija i cost benefit. Drugim riječima, i tehnološkom i ekonomskom aspektu cijele investicije. Skoro sam rekao ružnu riječ. Puno nezavisnih međunarodnih konzultantskih kuća angažiranih od Evrope dolazili su i revidirali naš projekt. Bilo je primjedbe i projekt je uobličen u skladu sa njihovim primjedbama. Ponavljam, u skladu sa našim zakonima i u skladu sa svim evropskim direktivama. Ovdje je puno bilo govora o evropskim direktivama i one nisu baš takve kao što se ovdje neka gospoda rekla i ne znam zašto bi novi zakon o gospodarenju, održivom gospodarenju otpadu bio u suprotnosti s našim konceptom. Zašto? Naš koncept predviđa jaku, veliku primarnu selekciju od strane komunalnih društava. Oni dolaze kod nas na Marišćinju i mi im naplaćujemo prema toni. Ekonomski ih stimuliramo da čim manje proizvode smeće, jer će time čim manje nama platiti. Gospodin Katalinić, očito kao da nismo bili na istom studijskom putovanju. Ja nisam bio, bili su moji kolege, ja sam bio prije toga. Odveli smo članove povjerenstva i dva člana ekostožera u jedan od najrazvijenijih dijelova Italije, sjevernu Italiju, između Torina i Milana, gdje su vidjeli ali identičan projekt kakav mi planiramo na Marišćini. Identičan. Uz primarnu selekciju od 60%, koja uopće ne utječe na proizvodnju goriva iz otpada. Uopće ne utječe. Gorivo iz otpada i nadalje ima 18 megađula koliko cementare traže da, da ima kalorične vrijednosti. Vidjeli su da nema nikakvih utjecaja na okoliš. Vidjeli su da na deponiji uopće nema ptica, nemaju šta jest. To je biostabilizirani otpad. Vidjeli su proizvodnju plina. Iz bioplina proizvodnju struje. Kompletan zatvoreni sustav. Ali ću o tome nešto reći malo kasnije. Prema tome, primarna selekcija je sastavni dio integralnog sustava gospodarenja otpadom. Komunalci, pa daj Bog da čim više odvoje. Razgovor gospodina Katalinića, ali to su mi ovi revizori rekli na sastanku na kojem sam ja bio, da govoriti o 90% selekcije je science fiction u ovom trenutku. Pa Beč, kako su rekli revizori, ne znam koliko 20 godina radi, došao je na 40%. Krk, skidan kapu, nakon 7, 8, 10 godina došao je na 40%. Pa i u budućnosti će, da tako kažem, ne ruralni, ali manje sredine imati puno veću selekciju. To su privatne kuće, to je moguće. Šta znači primarna selekcija u jednoj rijeci? Nikad Rijeka neće dostići Krk. Kako Rijeka dođe na nekih 20%, svaka čast. Trenutno u Županiji ispod 10%. Da, primarna selekcija, sastavni dio našeg projekta. Kakih 90%? Pa zagušit ćemo se sutra. Koliko se puta septičke jame, molim vas, prazne u Viškovu, govorite o svijesti građana. Svaka čast, treba raditi na edukaciji. Ne znam koliko ima septičkih jama, prazni se 10% godišnje. Ampasan. Znači, financirali smo projekt prema Evropi tri puta. Tri puta je Evropa vršila sve moguće revizije. I tehnološku i financijsku. Zadnji put ove godine, početkom ove godine. Kad smo dobili dodatnih 3,5 milijuna. Prepoznali su projekt, u skladu je sa svim njihovim direktivama. 70% participira Evropa, 20% bespovratno, 20% ekološki fond, županija, grad Rijeka. Samo 10% će Eko Plus uzeti kredita, to znači da će sutra cijenu koju ćemo mi svi skupa plaćati opterećivati samo 10% investicije. Prema tome, to je sigurno ekonomski opravdan projekt. Tu je u više navrata rečeno, to je političko tijelo, ja shvaćam, rečeno MBO za starijena tehnologija. Ma molim vas lijepo, za starijela, odakle vam to? Kliknite na računar. U zadnjih godinu dana od 330 na 450 MBO u Evropi je izgrađeno. Neko je rekao, zastarila tehnologija, ušlo u, ne znam, medije, sad svi govore zastarila. Ma kakvi zastarila tehnologija? Tehnologija koju zapravo njemačke investicijske banke zagovaraju za budućnost. Zagovaraju za budućnost. Molim vas, kliknite par puta na ovaj računar, sve će biti jasno. Dovodi se u zabludu ovakvim paušalnim, kako bih rekao,
izgovorima o zastarilosti. Pa kako zastarila MB tehnologija? Molim vas lijepo. Imate, tu smo čuli, koja je druga alternativa? Pa cijela Europa ili najveći dio je na kako bih rekao, na MB tehnologiji. Vrlo elastična tehnologija koja uz minimalno operativnih troškova zadovoljava sve evropske direktive. A sad bih prešao malo na reviziju. Ja moram reći da se ja sa nekim stvarima iz revizorskih nalaza ne slažem, kao i sa nalazima nekih od povjerenstva. Objasnit ću i zašto. Gospodin Butarac je rekao da je gospodin Simončić, revizor, rekao da takvo postrojenje ne postoji u Europi. Mogao je kliknuti tri puta na računar. Mi smo posjetili takva tri u Italiji, imate u Njemačkoj, imate u Engleskoj, imate u Francuskoj, postoje. Prema tome, da li ćemo mi gospodina Simončića tužiti ili ne, vjerojatno nećemo, ali i to govori o njegovoj ozbiljnosti. Da li je to namjerno napravio ili je neinformiran, loše je jedno i drugo po meni. Loše je jedno i drugo. To je jedan od revizora. Nije. Pa to smo i napisali u našem mišljenju. Toga nema u poslovniku. Dobro. Stojim iza toga što sam rekao. Ne? Odveli smo na studijski izlet, ne izlet, studijsko putovanje, sve članove povjerenstva i dva člana ekostožera da u razvijenom svijetu vide kako funkcionira, još jedan put, potpuno isti sustav gospodarenja otpadom uz 60% primarne selekcije. I oni su rekli iz prakse da primarna selekcija nakon 60-65% nema uopće ekonomskog rezona, jer je puno jeftinije raditi sekundarnu selekciju koja puno manje košta, a rezultati će biti isti. Prema tome, naš sustav je kombinacija, još jedan ponavljam, i primarne i sekundarne selekcije. Tu je rečeno da to nije BAT tehnologija, to inače znači najbolja tehnologija koja stoji na raspolaganju. Dapače, demantiramo i to. To je BAT tehnologija. Kad su revizori su inače nakon izrade revizije i sastanka s nama povukli nekakve svoje tvrdnje u reviziji. To je BAT tehnologija. Oni su mislili da nema proizvodnje struje iz plina. Potpuno ista tehnologija, ali do sad je došla samo na nivo idejnih projekata. Radi se u Karlovcu i za 3 ili 4 županije sjeverozapadne Hrvatske, Zagorje. Potpuno ista tehnologija. Dobili su okolišnu dozvolu, što znači da je to BAT tehnologija. Mi to nismo, jer je zakonska regulativa onda bila takva, prije smo počeli, nismo tražili, dobit ćemo okolišnu dozvolu prije početka rada. Iz prakse, znači to je BAT tehnologija, ne slažemo se sa nalazima revizora i obrazlažem zašto se ne slažemo. Dalje, jasno, primjedbe revizije prihvaćamo dobronamjerno, pa je tako i primjedba da treba voditi računa o sezonskom povećanju, pikovima, povećanju kapaciteta, stoji. Međutim, toga je svjestan izvođač i nadzor koji na rješenju tog problema upravo rade. Naime, nisam rekao da je međunarodni natječaj proveden po takozvanom sistemu žuta knjiga u kojem izvođač mora temeljem ulaznih parametra iz tendera i naše zakonske regulative predložiti tehnologiju. I on je predložio. Prema tome, sve ono što su primjedbe, daćemo sve primjedbe nadzornom inženjeru i izvođaču, ali ono što je opravdano, vjerojatno će se uzeti u obzir, odnosno uzet će se u obzir. Sezonske oscilacije, da. Podaci. Krenuli smo sa kandidiranjem projekta 2007-2008. godine prema Europi. Koristili smo podatke koje smo imali statističke. Oni su nešto drugačiji sada. Sada svake godine provodimo ankete o proizvodnji otpada i ankete idu u naš prilog. Dapače, pogođeni su podaci, potpuno su točni. Inače, još to da kažem, kad govorimo o nedostatku otpada sutra zbog primarne selekcije, svi izračuni u feasibility studiji radili su na način da se procjenjivala proizvodnja otpada, da se procjenjivalo koliko će se u primarnoj selekciji odvajati i na taj način smo došli do sume kako bih rekao, količine otpada. Što se tiče plasmana SRF-a, situacija se drastično mijenja. Do pred par godina se plaćalo za SRF po 80 eura po toni. Trenutno su Talijani, isto je gospodin Katalinić bio tamo i čuo je, ali očito nije bio na tom sastanku. Trenutno je nula. Niti se plaća, niti se dobiva. U Njemačkoj imamo informaciju da se 50 eura plaća po toni predanog goriva iz otpada. Još jedan put da govorim, tu je neko govori o spaljivanju otpada. To nije spaljivanje otpada.
To je gorivo iz otpada, to je alternativno gorivo. To je gorivo koje će država, u toku je zakonska regulativa, koje će država stimulirati ekonomski da se koristi u energanama, cementarama i tako dalje. I to će imati svoju vrijednost. Sigurno, perspektivno, puno veću nego što ima sada. Imamo pismo namjere sa jednom cementarom. Jasno, komercijalne stvari će biti problematične. Čekamo malo da dođemo tu možda u bolju poziciju. Neugodni mirisi, ptice, bioreaktorski deponi. Bili ste na licu mjesta i vidjeli ste kako Talijani održavaju to. Nema nikakvih problema. Sve je pod kontrolom. Nema ptica, nema smrada. Ja nisam bio s vama, bio sam prije toga. Rekli su mi da je smrdilo okolo jer su poljoprivrednici gnojili oranice. Prema tome, na licu mjesta spremni smo i novinare odvesti da vide šta to znači u jednom okruženju takav objekt. Istina Bog, jedan od novinara je rekao da neće ići jer će tamo razgovarati sa ljudima koji rade, pa će oni biti, kako rekao, pristrani, ali smo mu rekli, pa odite okolo, kuće su na 150 metara, razgovarajte s ljudima, pa ćete vidjeti je li ima ili nema smetnji. Uvažavamo kolege iz ekostožera. Da nije ekostožer Marišćina, vjerojatno bio ekostožer Hreljin, ekostožer Bakar, zavisi gdje bi bila lokacija, gdje bi bila lokacija budućeg zone za gospodarenje otpadom. Međutim, mislim da izlaze bez argumenata sa nekakvim svojim tvrdnjama. Bili smo svjedoci zadnji put i ne mogu doći na tu razinu koja je bila razina onog leta gdje se spominjalo nekako kumstvo moje sa određenim ljudima i tako dalje. Mislim da to nije razina komunikacije na kojoj možemo razgovarati. Ja uvažavam gospodu iz ekostožera, to je kontrola javnosti i neka tako bude i dalje. Ali to je klasičan primjer, još jedan put reći, Nimbo efekta, not in my backyard, ne u mom dvorištu. Svjesni smo da nema ekostožera Marišnja, kao što sam rekao, bio bi ekostožer Bakar, Grobnik ili ne znam ja što drugo. A zašto je ta lokacija izabrana? Zato jer nema utjecaja na izvorišta pitka vode, bez obzira što vi to stalno tvrdite da je. Prema tome, bez obzira što je predstavnik ekostožera, govorim o njemu, jer on predstavnik povjerenstva rekao da je to nepotreban projekt. Ja mislim da je jako potreban, jer ćemo za godinu dana riješiti problem otpada u Primorsko-goranskoj županiji. I to prvi u Hrvatskoj, uz Istru koja je par mjeseci iza nas. Oni su rekli da je to zastario, da pače. To je moderna tehnologija, trenutno preko 450 sličnih ili takvih pogona u Europi. Nije u sukobu primarna i sekundarna selekcija, da pače. Razgovori oko primarne selekcije od 90% je zapravo, po mom osobnom mišljenju, stvar koja bi nas za 10 dana zatrpala otpadom kompletno. Ekonomski isplativ, svakako ekonomski isplativ, Europa ga je prepoznala, 70% bespovratno financira. 1000 revizija, ne baš 1000 je bilo i to ocjenjivalo. Eko stožer kaže to ekocidni projekt, da pače. U skladu sa europskim direktivama i u skladu sa hrvatskim zakonodavstvom. Aktivnosti idu dalje, očekuje se završetak polovinom sljedeće godine. Ove primjedbe jasno da ćemo proslijediti inženjeru, ali moramo znati da je potpisan ugovor, još jedan put, to nije projekt ni Eko Plusa ni županije. Mi sudjelujemo o tome, to je projekt Republike Hrvatske. Potpisnik ugovora s izvođačem je Ekološki fond. To ne govorim zato da se izmičem iz projekta, nego da bude jasno da je voditelj projekta država Hrvatska, mi sudjelujemo u radu odbora za vođenje projekta itd. Prema tome involvirali smo 100% u tome. Jasno, primjedbe ćemo proslijediti i izvođaču i inženjeru, međutim, treba reći da je ugovor potpisan u prosincu 2011. godine, da se godinu dana su se radili projekti, da je dobivena građevinska dozvola, da su radovi počeli 1.3., da su radovi jako podmakli građevinski, trenutno se postavljaju temelji za zgradu mehaničko-biološke obrade. Prema tome, cijeli projekt je rađen i u skladu sa evropskim normama i podliježe takozvanom pragu ugovaranju i FIDIC evropskim pravilima, osim toga što podliježe i našem zakonodavstvu. Ja mislim da sam pokušao sam odgovoriti na pitanja. Ako na nešto nisam odgovorio, stojim na raspolaganju. Hvala. Pardon. Gospod Šulac, oko ugovora je gospodin Grašo nešto pitao. Ugovora? Kolike su obveze po ugovorima? Nema rasprave više.
ne imamo neke ugovore, nego je zaključen. Kao što sam rekao, ugovor sa, nakon provedenog međunarodnog natječaja, ugovor sa konzorcijem izvođača radova, grčkom firmom Helektor i domaćom firmom Krk, potpisao je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Prema tome, ugovor teče već godinu i pol dana, raskid ugovora bi sigurno imao jako velike konsekvence od, pretpostavljam, povrata europskih sredstava, ali mislim da bi još veći problem bio nerješenje integralnog sustava gospodarenja otpadom za cijelu županiju. Nulta faza je posljedica da se kasnilo u rješenju tog problema. Imali smo probleme o kojima su gospoda govorili prošle godine. Ponavljanje takvih problema mislim da bi bila još gora posljedica nego što su samo financijski, a financijski bi bili jako veliki. Zahvaljujem. Mi smo zaključili raspravu, samo podsjećam. Držimo se nekog reda. Ako nema drugih, ako je gospodin Šulac zaboravio na nešto odgovoriti, onda vidim da nema. Vi ste svoje neslaganje izrazili. Mi smo ovako. Ovo debata je završila. Ovdje sada smo na zaključnim riječima koje su vezane za predlagatelje i za ona društva na koja se to odnosi. Što je po meni sasvim normalno. Ako je neko smatrao da može poboljšati ovaj dio, imao je uvijek po poslovniku pravo predložiti zaključke. Van ovih nitko drugi nije ništa predložio. Tako da... Gledajte, nije to diskriminatorsko pravo. U kaznenom procesu... Nema dobacivanja s klupe, molim vas. U kaznenom procesu najprije riječ ima optužba, nakon toga ima obrana. Točka. Sad potežemo crtu i idemo dalje. Gospodin Marko Boras Mandić, izvolite. Uvaženi članovi i članice Skupštine, ako mogu. Pa ja bih probao ne govoriti konkretno o Marišćini, nego bih govorio po meni o nečemu što me malo, ajmo reći tako, više brine, a to je pristup u općenito projektima, pa tako i ovom konkretnom poslu. Dakle, mi pričamo o nečemu kao da prvi put pričamo. Mi zanemarujemo sve ono što smo od 93. ili od 99. donijeli, a kad kažem na mi, bit ću slobodan, donijelo je ovo tijelo, donijela je Županijska skupština gdje su isto tako neki ljudi sjedili i isto tako na osnovu nekih mandata, povjerenja građana, na osnovu nekih demokratskih procesa dobili mandat za da zastupaju građani Primorsko-goranske županije. Tijela koja su, tijelo ovo županijska skupština koja je krenula u ovaj projekt je definitivno na osnovu javne rasprave, na osnovu svih relevantnih činjenica odredila da će Marišćina biti jedan od 17 centara koliko je u strateškom dokumentu Republike Hrvatske određeno. I sad mi imamo obično onu jednu grešku što mi radimo ovdje u našoj županiji, a to je da prvi nešto radimo. I kad nešto radite prvi, onda ste prvi i krivi. I pretežno se priča o toj krivici, a puno manje se priča o tome da rješavamo problem koji smo naslijedili od nekih drugih navika. Kada pričamo, mislim da je tu rečeno jedna riječ, načelo blizine. Svi mi sjećamo se kako smo nekad odlagali smeće.
Ja sam osobno ko dijete stavio u kariolu i na kraj sela i onda bacio. Zašto? Zato što nije bilo ni baja, ni ničega, pa tek kasnije smo se educirali i došli do neke razine da bi mogli gospodariti na ovaj način. Ono što isto tako nije dobro, definitivno iz ove rasprave, je to da mi priču vraćamo na početak i da pokušavamo isto tako pozivati se na Europu, a pred tom istom Europom smo došli sa nekim projektom, sa projektom koji je prošao sve institucije u ovoj državi. Sad se naravno postavlja pitanje, ako mi imamo jedan kapitalni projekt, projekt koji isto tako volimo se hvaliti da su najveća sredstva upravo za taj projekt osigurana, onda kakva je ta naša ozbiljnost prema toj istoj Europskoj komisiji, kakva je naša ozbiljnost da mi nakon godinu i pol dana što projekt teče, da otvaramo priču na početak. To definitivno nije nešto što nam može služiti na čast, jer isto tako se ponašamo prema niz drugih projekata. Od vjetroelektrana, vjetroparkova, od Plomina, od golfa i od tako drugih sličnih projekata. Dakle, svagdje gdje je neki projekt, po meni bi se trebali naučiti osnovnim načelima, to je poštivanju Ustava i zakona Republike Hrvatske. Dakle, ako se u nešto kreće, onda se prolaze sve moguće institucije. Ako nakon provedbe javne rasprave, nakon dobivanja dozvola, nakon uvođenja investitora na gradilište, ako mi vraćamo priču na početak, onda definitivno nije nešto što nam može služiti na čast. Jer, kao što je predsjednik Skupštine kazao, svi smo svjesni da je prije godinu dana desilo se nešto što se nije smjelo desiti. Svi smo svjesni... Ja vas molim, zbilja ono, nisam upadao u riječ. Kolega, ja vas izuzetno cijenim, ali doslovce bi trebali poštivati ovu... Pa ja vam jako, jako zahvaljujem na tome, ali dajte, molim vas, budite pristojni. Pa gospodine Butorac, ako možemo ovako voditi raspravu, ovo je razvojna... Ne, nije problem. Ma u redu, gospodin Butorac, vi ste za ovaj dokument digli ruku. Taj dokument ima točka 4.3.3, a to je uspostava cjelovitog sustava gospodarenja otpada. Vi ste, gospodin Butorac, digli ruku. I još ovdje 13 članova koji tu sjede iz opozicije i pozicije. Dakle, ako ste vi ozbiljni županijski vijećnik, ja sam siguran da jeste, izuzetno vas cijenim, ako ste digli ruku za nešto, ako je na osnovu te vaše odluke i odluke svih nas ovdje išlo se dalje u koracima, u kandidiranju, u strategiju, u svemu tome, pa ne možemo mi nakon dvije godine reći ja sam se šalio. To je osnovna stvar pristupa poslu koja nije dobra. I zbog toga sam rekao, probat ću ne ulaziti u Marišćinu, tu postoje ljudi koji su te struke, nego pričam o pristupu poslu. Pristup posla nije dobar. Ako smo nešto donijeli, onda se toga moramo držati. Mi ne možemo iza toga priču vraćati na početak. Zahvaljujem. Nije korektno dobacivati iz klupe. Pa preostalo je puno toga na kraju krajeva. Mislim, zbilja preostalo je puno toga, poslije uz kavu ću vam nabrojiti šta može sve preostati. Gospodin Župan Zlatko Komadina, izvolite. Gospodin Krpan bi ovaj tehnički... Pardon, gospodin Krpan onda prije. Pročitajte poslovnik. Vi znate čitati pisat, mislim što moram tako odgovarati. Ko je završio? Pročitajte poslovnik konačno, niste u gradskom vijeću grada Rijeke. Ovdje se pročite pristojno ponašati. Molim? Kao član.
jer je bio u jednom krugu. S njim je zatvoren prvi krug. Poštovani predsjedniče, župane, zamjenici, kolege, pročelnici i nadasve zbilja uvaženi županijski vijećnici. Tema je evidentno izazvala izuzetno veliku pažnju i vrijedno je razmotriti. Jedna od naših najvećih investicija, puno problema prošle godine. Nisam sretan, evo ovo što govori kolega Katalinić, ako to i danas smrdi, to nije dobro. To nikako nije dobro, jel? I osobno sam direktno vezan uz problem Marišćine, ali to neću ovdje isticati zašto i kako. Jel? I upravo zato molio bih vas da ipak prihvatite ove zaključke. Naime, ovim zaključcima nije izbilja obzirom da sam ja radio direktno na ovom materijalu, evo, potpuno objektivno sam nastojao sagledati i dati objektivan zaključak, ne dovodeći u pitanje niti jedan revizorski nalaz, niti jedno mišljenje povjerenstva. Znači, ono što smo htjeli reći vama, ljudi, čuli smo da problema ima, pitali smo, znači one koji su ukazali na probleme koji s time žive, što je to, pitali smo one koji su od struke, što je to, pitali smo one koji vodi projekt, što je to i dobili smo zbir mišljenja. Ja u materijalu koji sam poslao ispred upravnog odjela nisam morao davati nalaz izdvojenog mišljenja. Da smo htjeli skrivati, ne bi ga stavili. Ali isto tako sam smatrao korektnim da damo i drugu stranu, nalaz gospodina iz EkoPlusa, odnosno ljudi iz EkoPlusa. I u početku sam rekao, ja ni u jednom času ne ulazim u raspravu vezano da li je to ta tehnologija ili nije to ta tehnologija. Jedino što bismo mi ovdje trebali odlučiti, da pošaljimo poruku, ljudi, preispitajte to o čemu se radi. Ako je nadzorni inženjer po FIDIC žutoj knjizi taj koji determinira uvjete kako će se nešto projektirati, koja je to tehnologija i na koji način se dimenzionira, pa dajmo zadatak. Jer mi se čini, ja ne osjećam se dovoljno stručnim da bi mogao reći je, to je najbolja tehnologija koja je dostupna ili ne, ona to nije. Jer isto kao i svi vi, imao sam valjda 2 metra papira, evo ispričavam se gospodinu Plazoniću, ako sam propustio ili krivo naveo, nije bila nikakva namjera bilo šta krivo citirati. Znači, nastojali smo kronološki kako sam našao, jel, ovo izraditi. Što se tiče kolegice moje prezimenjakinje, je, ispričavam se, i moja je greška, ja sam na kraju prvog dijela ove sjednice, znači prošli tjedan, donio 45 isprintanih zadnjih stranica ili je tehnički sa svim potpisima koji su bili tamo, jer je došlo do tehničke pogreške i zadnja stranica je bila potpisana samo od predsjednice povjerenstva. Znači to je već, evo Davor je ovdje, to je bilo onda je rečeno da ne, da ćemo pričekat pa da se da ovaj tjedan. Znači govorim samo, evo pomno sam pratio i zapisivao, ali stvarno mislim da ovdje mi ne bismo smjeli raspravljati je li to ta tehnologija dovoditi projekt u pitanje ili ga ne dovoditi. Već bismo svi zajedno trebali reći, pa ljudi, ok, odlučili smo se za to, provjerimo li je li to dobro. I to je taj zaključak. Zaključak glasi, prihvaća se mišljenje zato jer svaki materijal moramo prihvatiti, jel? Zadužuje se trgovačko društvo EkoPlus da koordinira sve dionike u projektu i poduzme sve potrebne aktivnosti u svrhu poboljšanja projekta prema mišljenju iz točke 1 ovog zaključka. E sad, osobno, i to moram reći, ja nikad nisam stekao dojam da se bježi od primarne selekcije. U dijelu koliko sam pratio generalno ovu problematiku, a mogu vam reći da od kad sam imenovan pročelnikom, znači negdje godinu dana, na moju žalost, jer je vrlo izazovna tema, a možda i sreću, ajde, sam nastojao dobiti podatke. Sad, ok, slažemo se ovo što je spomenuto, možda kod 70% primarne selekcije energetska vrijednost tog goriva iz otpada koji će biti, neće biti na razini 18 megađula, jel? Ali činjenica je da smo vidjeli da je kod 50% ipak to moguće. Ako je, nije. Dobro, evo, neću ulaziti, rekao sam da neću ulaziti u... Dobro. Evo, ne, uopće neću ulaziti u suštinu. Dobro. Evo, ispričavam se, zanemariti ovo što se tiče količina. Nije na meni da... Dobro.
nečemu. Dobro, uglavnom, činjenice, evo, da bismo upravo to provjerili, što mi se sada i dobacuje, molim vas da prihvatimo ove zaključke, jer jedino na taj način ćemo mi, odnosno vi, kao predstavničko tijelo, dati obavezu EkoPlusu, koja je projektna institucija u ovom času. Ona vodi projekt gradnje centralne zone za našu županiju, jel? Da se dobro pripremi i da sve odgovore na navode koje su revizori dali. Sad, u dijelu tih nalaza, da li su dobri, nisu dobri, ma, evo, opet stvarno ne bih htio ulaziti, rađeno je, dano je mišljenje, moja sugestija je ta, nadam se da ćete imati razumijevanja, da ćete odlučiti da je zbilja vrijedno još jednom dobro promisliti i eventualno unaprijediti projekt, jer glasanje protiv tog zaključka značilo bi zapravo prihvaćanje stanja kako danas je. Hvala. Zahvaljujem. Gospodin Zlatko Komadina, izvolite. Poštovani predsjedniče, dame i gospodo, s dužnom pažnjom sam vas slušao, bez obzira što je iz oporbe rečeno da vas baš ne bendam i da slušam 20-30%. Nisam točno prebrojao, ali sam slušao sigurno 95%, a da one koji su diskutirali većim dijelom ne bendam, to je 5%. To je točno, da ću prihvatiti 5%, tako da je to ukupno 100%. Ja bih ovaj projekt zaustavio kad bi mogao. Ne mogu. I vi ste svjesni da se projekt ne može zaustaviti. Pa bi onda ponovo studirali da li ćemo za 10 godina imati bolju tehnologiju i da li ćemo za 10 godina odvajati 20, 30, 50. A šta ćemo sutra? To je gospodin predsjednik. Sutra ćemo kao i danas, je li tako? Evo. Prema tome, Eko stožer je u pravu. Eko stožer je u pravu i se nisu smjele dogoditi onakve bale. Nije smjelo smrditi. I dobro je da Eko stožer ukazao na to, kao što je dobro da Eko stožer tražio reviziju. Kažu ljudi naši, kako ono, dva put mjeri, jedan put sjeci. I u tom dijelu je Eko stožer u pravu. O načinu rada Eko stožera, to prepuštam njima. Svako ima svoj način rada. Ovo samo želim reći da je nešto je dijalog, a nešto nije dijalog. No tako je. Naša točka je bila, jer svrha revizije koju je moj prethodnik prihvatio, je bila analiza tehničko-tehnološke dokumentacije čega? Marišćine. Ne Bakra i ne Krka, nego Marišćine. Znači, ne može se govoriti o ničemu drugom nego o analizi te dokumentacije centra Marišćine. I to je u naravi zapravo to. Kolika je danas primarna selekcija? Čuli ste, čini mi se da je ispod 10% u Primorsko-goranskoj županiji i u Hrvatskoj. Da li mi možemo danas graditi postrojenje da je primarna selekcija 50 ili 70? Razmislite sami. Tko je potpisao ugovor o izgradnji Marišćine i kada? Ugovor je potpisao Hrvatski fond sa domaćim mješovitim konzorcijom. I to ga je potpisao čak i kad nisam bio župan. Što ova tehnologija znači meni laički? Jesam inženjer, ali već dugo nisam u praksi. A nešto sam i baš sličan te struke, ali... Umjesto da otpad odvaja 300.000 ljudi, ovdje otpad odvaja postrojenje za tih 300.000 ljudi. S time ne želim reći da tvrdim da ne treba odvajati otpad 300.000 ljudi. Treba, da. Kad komunalci uvedu taj sustav. Kad ga uvedu, uveo ga je Krk. Pitanje je da li ga je stimulirao. Ja nisam siguran da građani Krka plaćaju manje zbog toga što sad imaju. Da li plaćaju manje odvoz smeća, nisam siguran. Svrha primarne selekcije je ne samo da budemo ekološki osvješteni, nego da ekonomski budemo stimulirani. Da manje plaćamo odvoz smeća, jer ga manje i stvaramo. To skoro niko nije proveo. I kako se on neće odvajati još jedno vrijeme, ova tehnologija, a koliko ja shvaćam, će proizvoditi gorivo ovamo, plinski dio ovamo,
kruti dio. Ja. Što su radila komunalna društva u Primorsko-goranskoj županiji? Da proste, ne znam. Nisam zadužen za komunalna društva Primorsko-goranske županije. Za njih su zaduženi gradonačelnici i načelnici, i gradska i općinska vijeća, jer su im osnivači i vlasnici. Pa kad oni budu to primarno odvajali i proveli taj sustav, na Marićinu će dolaziti manje otpada, što je Marićina, kako ste shvatili direktora, čuli ste ga i predvidjela. Znači, svrha Marićine nam jednog dana ne treba. Taj dan moramo dočekati. I ono političko, gledajte, građani su mene birali i vas su birali da donosimo odluke, a ne da ih ne donosimo. Sa svom težinom tih odluka koje one imaju. Jedna moja kolegica, gospođa pročelnica, jedna, a mogu i citirati gospođu dr. Vahtar Jurković, je rekla da ste vi, neke generacije imaju mogućnost, potrebu i odgovornost donositi međugeneracijske odluke. Međugeneracijske odluke. Ovo nisu odluke za jednu godinu. Jel? Dosta se rečeno ovdje da je iznenada. Ne znam što je ovdje iznenada ako Marićina traje 15 godina. Što je tu iznenada? To je čitav niz odluka za odlukom išu. Zašto 15 godina? Naravno, danas možda nešto drugačije izgleda. Tada je na snazi bio i sad je novi zakon o otpadu. I sve je rađeno sukladno tim propisima. Ne? Zašto nije moglo brže? Svi sudovi hrvatski su radili na ovome. Proces izvlaštenja je trajao 5, 6, 7, 8, 9 godina. Zašto završno kašnjenje? Zato da se ne angažira novac poreznih obveznika ove županije, nego da se angažiraju bespovratna sredstva Europske unije da bi koštalo ove građane investicija 10%. Zato se čekalo zadnje dvije godine. Da bi imali rezultat da je to danas jedini ozbiljan infrastrukturni projekt Hrvatske financiran iz predpristupnih fondova Europske unije. Sve rokove o kojima ste govorili je donijela skupština u prethodnom sazivu, vaši prethodnici i moj kolega prethodnik obnašatelj dužnosti. Sve ovo što danas imate na klupama je donijela prošla skupština tu obvezu da se to baš tako napravi. I 3 mjeseca, odnosno 2 za revizije i mjesec dana za rad povjerenstva. Ja jedino sam zatekao tu situaciju da je taj rok bio pri kraju od mjesec dana povjerenstva i cijenio sam svojom odgovornošću da vi to dobijete na sjednicu u srpnju, a ne da se čeka rujan jer su oni posao završili. Uz naravno izdvojeno mišljenje koje ima pravo imati čovjek i svaki član izdvojeno mišljenje. Međutim, kada sam slušao dio vaših diskusija, a slušao sam tako reći stavove, kao da sam ponovo na izborima, slušao sam stavove mojih protukandidata iz izborne kampanje. Svih troje. I onoga koji danas nije tu, ali njegov duh prisutan. I svi zazivaju zapravo da bi to sve bilo dobro da je moj kolega Vujić eto župan. Tako da sva tri zapravo se ne bi ni kandidirali, pretpostavljam da je gospodin Vujić tu. Istina, vidite. Da, pa za ja isto kažem da je istina. Da. Zaključak, kako rekao, ovo je bio zaključak vaših prethodnika, a i oni su skupština bili. I oni su imali mandat građana ove županije da odlučuju kao i oni prije njih i tako dalje. A Eko Plus kaže neće. Eko Plus mora slušati ovu skupštinu. Ova skupština, odnosno ova skupština predstavlja Primorsko-goransku županiju, a Primorsko-goranska županija je cirka polovični vlasnik i osnivač Eko Plusa. Prema tome, ovaj zaključak kaže da oni ovo moraju provesti. Ako nešto ne štima, a neki struke tvrde da nešto ne štima, imaju to uštimati. Ne, sa izvođačem, sa nadzornim i što ja znam s kime, sa svim, kako se tamo lijepo kaže, dionicima u procesu. Rekoh da upravo ima odgovornost i to rješavamo danas, jer bi nam neko u rujnu mogao reći što nam to niste rekli prije 2 mjeseca. Ovo što piše u nalazima revizije. Znači, mi smo željeli učiniti nalaze revizije i stavove Eko stožera dostupnim javnosti. Dostupnim javnosti. I obvezati učesnike u ovome.
Prema tome, to je zapravo to. Znači, očekivanja koja možda neki imate ili ste imali da se projekt zaustavi, to je nemoguće i to je neodgovorno. Zahvaljujem. Prelazimo dakle na glasanje. Stavljam na glasanje predloženi zaključak. Tko je za? Ima li ko suzdržan? Ko protiv? Utvrđujem da je zaključak prihvaćen većinom glasova i time su iscrpili dnevni red. Zaključujem sjednicu. Što će ti pauza?